Grad Pula uskoro uvodi novi režim parkiranja. Umjesto dosadašnje 3, biti će uvedeno 5 zona naplate s ukupno 7 parkirališta. Nove cijene parkinga još nisu poznate. Nova odluka o organizaciji i načinu naplate parkiranja predstavljena je danas u Komunalnoj palači. Zbog prevelike potražnje za parkirnim mjestima bez naplate u Puli je došlo do prevelikog opterećenja parkirališta koja nisu pod naplatom, a što je imalo za posljedicu da mnogi građani više nisu mogli parkirati u svojim kvartovima. Stoga u gradu planiraju novom odlukom koju tek treba potvrditi gradsko vijeće, riješiti taj problem i smanjiti prometno opterećenje koje posebno dolazi do izražaja u ljetnim mjesecima. Novinu u odluci čine 4 javna parkirališta koje bi bili holders only parkirališta, znači samo za građane na tom području, i to su parkiralište ulica Kastropola, Kandarova ulica, parkiralište Stara tržnica i parkiralište Benediktinske Opatije. Zatim, kao što sam rekao, predlože se 7 posebnih parkirališta, od kojih su 4 postojeća, to su Mandrač, Riva, Karolina i Marsovo polje 2, te 3 nova, Marsovo polje 1, Gregovica i Emova ulica. I u tim novim zonama naplate sami stanari imat će povlaštenu parkirnu kartu od 50 kuna mjesečno. Što se tiče smanjenja prometnog opterećenja u ljetnim mjesecima, plan je uvesti sustav Park and Ride, i to na novom parkiralištu na Gregovici i postojećem na Mandraču. Time bi se turiste poticalo da svoje automobile parkiraju izvan gradskog središta i da onda koriste ili javni gradski prijevoz ili jednostavno prošetaju do centra. Ako se živi kako treba, 1000 automobila bi bilo manje, što bi za ovaj grad gdje sada trenutno gravitira između 50 i 60 tisuća automobila svakodnevno bilo bi jedno rasterećenje. U Komunalnoj palači predstavljena je i nova odluka o prometu i opskrbi u pješačkim zonama, te o načinu ugovaranja uređenja građevinskog zemljišta gradnjom ili financiranjem troškova gradnje komunalne infrastrukture. Više o svemu donosimo u našem idućem forumu, emisiji Grada Pule, u petak 13. svibnja u 20 sati i 30 minuta.